U okviru obeležavanja 50 godina naše ustanove, jubileja naše ustanove i ove godine po treći put izlazimo na Fudbalski stadion Radnički gdje se održava manifestacija Ples na dar. U ovoj manifestaciji u petak 3. u 18 časova učestvuje 600 mališana naše ustanove. Uključeni su sva deca iz Šida i iz seoskih sredina. Defile učesnika kreće Karađorđevom ulicom u 17:30 da bismo stigli na stadion Radnički u 18 gdje počinje sama manifestacija. U tom periodu bit će izmenjeni režim saobraćaja u našoj opštini, ulica Karađorđeva i Laze Kostića bit će zatvorena do 18 časova da bi deca mogla bezbedno stići do stadiona.